Najglasniji neprijatelj često nije vani, nego u tvojoj glavi. Taj unutarnji kritičar stalno šapuće: nisi dovoljno dobar, ne možeš, nemoj ni pokušati, ali zapamti, to nije istina, to je glas straha. Ako ga slušaš, ostat ćeš na mjestu. Ako ga izazoveš, otvorit ćeš put naprijed. Stoici su učili da se ne plašimo stvari samih po sebi, nego naših misli o njima. Tvoj kritičar nije stvarnost, to su samo misli koje ti ne moraju služiti. Kako ga pobijediti? Prvo, prepoznaj ga. Drugo, pitaj se: je li ovo činjenica ili samo moj strah? Treće, djeluj unatoč tom glasu. Svaka mala akcija slabi njegovu moć. Unutarnji kritičar ne nestaje, ali ti postaješ jači. Kad jednom shvatiš da on nije ti, tada si slobodan.